Dok se na makrogeopolitičkoj razini događaju najcrnji scenariji, na onoj mikrorazini ipak se događaju i lijepe stvari. Pa su se tako grad Oroslavje i malteški grad St. Paul's Bay pobratimili prilikom čega ih je dočekala i zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije. Ponovno dolazi do izražaja koliko je važno da međusobno surađujemo, da prijateljujemo, da smo spremni naše zajedničke interese realizirati na obostrano zadovoljstvo, da smo spremni na prijateljstvo i suradnju ne samo na regionalnoj, već i na globalnoj razini. Stoga pozdravljam ovo prijateljstvo i bratimljenje gradova. Zamjenica župana naglasila je kako postoje sličnosti i razlike između ovih gradova iz kojih upravo mogu proizaći brojni projekti. A gradonačelnik Oroslavja rekao je kako je ujedno i ovo povijesni trenutak. Ovo je velika stvar za moj grad i za naše Oroslavje, međutim ja smatram i trebalo bi biti da smo zovim zapravo svi na dobitku i cijela županija, jer premali smo da bi se delili i trebamo surađivati i trebamo im pokazati sve ljepote kak i našeg Oroslavja, tak i kompletne županije. Hope that this is will not only benefit the localities, but most importantly, it will benefit both countries. This visit today shows that it's the start of a new adventure, where we see that the two countries, especially not the politicians, but the people on these streets will benefit for the future. Velike stvari započinju malim koracima, pa je tako bratimljenje ovih dvaju gradova ujedno i jačanje dobrih odnosa između Malte i Hrvatske.